Omrknusmo, a omrknu vlast u Allaha. Hvala Allahu, jedino, koji nema ortaka, čija je vlast i hvala i koji sve može. Gospodaru, molim o Tebe dobro ove noći i dobro iza nje, a utječem Ti se od zla ove noći i od zla poslije nje. Utječem Ti se od lijenosti i od zla oholosti. Utječem Ti se, Gospodaru, od patnje, kabura i kazne džehennemske vatre.